Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Počinje Dnevnik N1 televizije. Vijest dana je nezapamćen i nezamisliv zločin. Otac je ubio svoje troje djece, zatim pokušao presuditi sebi. Na društvenim mrežama objavio oproštenu poruku u kojoj se žali na ljubavne i financijske probleme. Dolaskom policije prevezen u bolnicu. Institucije poručuju, ništa nije ukazivalo da bi se ovo moglo dogoditi. U Dnevniku s gostima pokušavamo doći do odgovora jesu li institucije mogle nešto napraviti po pitanju prevencije i je li bilo ikakvih znakova da je otac sposoban za ovakav čin. Evo što donosimo. Je li postojao bilo koji znak da može doći do ovakve reakcije oca? Institucije smatraju da nije. U Dnevniku na tu temu razgovaramo s psihijatrom Hermanom Vukušićem. Centar za socijalnu skrb bio je u kontaktu s roditeljima, ali tada nije bilo nikakvih problema. Što su konkretne ovlasti Centara za socijalnu skrb prilikom razvoda roditelja? U Dnevniku govori predsjednik Komore socijalnih radnika Antun Ilijaš. Je li prošao vrhunac četvrtog vala koronavirusa u Hrvatskoj? Koje su nove preporuke za samoizolaciju učenika? I tko će točno morati imati COVID potvrde kada je riječ o pacijentima? U Dnevniku pojašnjava epidemiologinja Tatjana Nemet-Blažić. Dan uoči izbora u Njemačkoj, Merkel na svom posljednjem skupu pozvala birače da podrže kandidata CDU-a koji za sada ne vodi u anketama. Troje ubijene djece. Brat i sestra, blizanci od 7 godina i njihov mlađi brat od 4 godine pronađeni su zadavljeni u stanu svog oca u zagrebačkom kvartu Mlinovi. Otac je prethodno na društvenim mrežama ostavio oproštajnu poruku koja je i alarmirala njegove prijatelje da posumnjaju i pozovu policiju. Nažalost, prekasno za djecu, ali ne i za njega kojeg je policija pronašla živog, a hitna pomoć prevezla u bolnicu gdje je stabiliziran. Šok je apsolutna nevjerica svih. Institucije tvrde nije bilo znakova da nešto može poći po zlu. Ovu priču danas prate naši reporteri Zoran Pehar koji se nalazi na mjestu strašnog zločina i Elvir Mešanović. Mi odlazimo prvo do tebe, Zorane. Što se za sada zna o trostrukom ubojstvu djece? Pa zna se jedino da je policija sinoć oko 2 sata došla u ovu zgradu iza mojih leđa po dojavi, kako kažu građana, zbog objave oca na Facebooku koja je dala naslutiti da će se on ubiti. Kada su ušli u stan, zatekli su njega u prilično lošem zdravstvenom stanju. Međutim, to je tek bio uvod u horor koji su zatekli, a to je troje mrtve djece. On je prevezen u bolnicu. Trenutačno je stabilno što se tiče ovog nekog fizičkog stanja, psihički sigurno ne može biti stabilan neko ko je u stanju ubiti svoje vlastito troje djece. U svakom slučaju veliki je ovo šok i za hrvatsku javnost, i za policiju, i za hitne službe koje su navikle svašta viđati, tako da jednostavno malo je riječi kojima se može opisati ova situacija koja je zavila ovaj kvart u crno. A kako se to odvijalo tijekom cijelog dana, predlažem da pogledamo u prilogu. Trebao ih je štititi od zla, pustiti ih da rastu, da žive, a onda je napravio nešto nezamislivo, neshvatljivo. Dolaskom na mjesto događaja na području grada Zagreba, točnije u Mlinovima, u stanu je zatečen muškarac koji je bio narušenog zdravstvenog stanja i nažalost troje malodobne djece koje nisu odavale znakove života. Dolaskom liječnika medicinske hitne pomoći potvrđena je smrt djece, da se radi o nasilnoj smrti. Otac blizanaca starih 7 godina i njihovog brata starog 4 godine trenutačno je u bolnici. Noćas je kolima hitne medicinske pomoći u pratnji policije dovedena muška osoba 56 godina sa suženom svijesti. Pacijent je obrađen u našem objedinjenom hitnom bolničkom prijemu. Nakon toga premješten u našu jedinicu intenzivne skrbi gdje je napravljena dalja dijagnostika i liječenje. Pacijent je sada, mogu reći, stabilno, trenutno nije životno ugrožen i znači to je onaj dio što možemo reći o njegovom zdravstvenom stanju. U ovom trenutku nemoguće je pojmiti što je moglo dovesti do takvog pomračenja uma. Apsolutno se rade svi mogući nalazi, znači zbog sumnje da je bio pod utjecajem psihofarmaka, ali to ne možemo decidirano reći.
Djeca su očito za vikend bila kod oca. Obitelj, što se tiče centra za socijalnu skrb, nije bila problematična. Ova obitelj je tijekom 2018. godine bila u nadležnom centru za socijalnu skrb tijekom obveznog savjetovanja, koji je standardni postupak za sve obitelji koji se razvode. Oni su došli zajednički s unaprijed postignutim dogovorom, dakle sporazumno o zajedničkoj roditeljskoj skrbi, i nakon toga nije bilo postupanja dijela u centru za socijalnu skrb. Ni policija ni centar za socijalnu skrb nisu imali prijava za nasilje u obitelji. Svakako želim ovdje još istaknuti da centar za socijalnu skrb nije imao niti jednu prijavu kako pojedinaca, majke, ali i bilo kojih drugih tijela koji bi ukazivali na nasilje obiteljsko prema djeci ili prema majci. I onda se dogodio stravičan zločin. Šok je to i za najiskusnije kriminaliste. Iskoristila bi priliku da kao policijska službenica, a isto tako i svoje osobno ime kao majka i roditelj, izraze iskrene sućuti roditeljima, odnosno majci i članima šire obitelji. I isto tako mogu vam napomenuti da će policijskim službenicima, obzirom da se radi o vrlo traumatičnom događaju, biti pružena stručna pomoć. Tri mala, nevina života više nitko ne može spasiti. Zoran Pehar, N1, Zagreb. Hvala ti toliko za sada što se tiče ovih prvih informacija vezanih za ovaj zaista nevjerojatan zločin. Mi sada selimo u Elviru Mešanoviću. Elvire, čuli smo ranije da su roditelji bili u kontaktu s nadležnim centrom za socijalnu skrb. Kako izgleda ta procedura? Je li bilo ikakvih naznaka već tada da bi stvari možda mogle poći po zlu? Marko, u Ministarstvu obitelji i socijalne politike potvrdili su da je ova obitelj 2018. godine doista bila u centru za socijalnu skrb, ali to ono redovno postupanje, svaka obitelj u stvari očito treba doći u centar za socijalnu skrb kada se trebaju dogovoriti oko skrbništva nad djetetom. Obitelj nije imala problema, dogovorili su se i niko nikada poslije u stvari nije prijavljivao nikakve probleme. O svemu tome razgovaram sa Antunom Ilijašem, predsjednikom Hrvatske komore socijalnih radnika. Gospodine Ilijaš, u ovakvim slučajevima, naravno gotovo kada su djeca u pitanju, uvijek se postavlja pitanje tko je odgovoran i tko je zakazao. Po vama, tko je zakazao ovoga puta? Pa prvo, dobar dan vama, vašim gledateljima. Ono što bi za početak rekao da izražavam u svoje osobno ime, a i u ime svih socijalnih radnika, iskrene sućuti majci djeteta, jednako tako užoj i široj obitelji. Danas je užasno tragičan dan za sve nas, i ono što mislim da ko je kriv, mislim da će odrediti na kraju sud. To što se desilo, kada se ustanove sve okolnosti i kada se nađe počinitelj, on je odgovoran. Za ovo je nešto što onako zgrozuje sve nas, i mislim da je to je preteško. Ja mislim da sada, današnjim danom, tražiti krivca je vrlo teško, i govoriti prije nego dođu konkretni rezultati od strane nadležnih tijela ne bi govorio, ali mislim počinitelj je najodgovorniji za ovu tragediju koja se desila. Naravno, uvijek je kriv počinitelj, ali u pitanju su i djeca. Vidite li vi kakvu odgovornost u Centru za socijalnu skrb? Ja ne vidim u ovom trenutku nikakvu, iz dostupnih informacija koje ja imam, ne vidim apsolutno nikakvu odgovornost Centra za socijalnu skrb. Centar za socijalnu skrb, rekli su, bavili su se ovom obitelji, jel to onda znači da se u postupku razvoda svi roditelji trebaju javiti u Centar za socijalnu skrb, ili samo kada je u pitanju problematičan razvod? Znači, prema zakonima Republike Hrvatske, znači u trenutku kada roditelji koji imaju djecu žele se rastati, oni moraju obavezno doći u Centar za socijalnu skrb. Jedan od načina, kao što je bila primjer ove obitelji o kojoj smo čuli, oni su došli i imali su sporazum na način na koji će urediti kontakte s djetetom, odredili su kod koga će biti dijete, i mislim da je to nešto što su oni napravili sporazumno. Znači, nakon toga, kada prođu cijelu tu proceduru, oni odlaze na sud i sud
put zapravo potvrđuje njihov sporazum. U slučaju, kada postoji taj sporazum i kada očito ne postoje neki problemi između roditelja, radi li išta Centar za socijalnu skrb dalje nakon toga? Da li promatra tu obitelj? Ja mislim da Centar za socijalnu skrb nema šta raditi ako su roditelji koji su najodgovorniji, kojima je naravno najveća dobrobit interesa njihove djece su sami roditelji. I ono što cijelo vrijeme mi naglašavamo i kroz postupke i ovo, radimo na tome da se roditelji dogovore. U trenucima kada se ne mogu dogovoriti, uskačemo mi, pokušavamo da se dogovore. Oni u postupku prije nego dođu na sud, imamo instrument medijacije, odnosno da se zajedno ponovno pokušaju dogovoriti. Ako se ni tada ne dogovore, onda se ide na sud i onda se kreće u sudski postupak roditelja koji se nisu uspjeli dogovoriti ni putem medijacije. Dobar, znači u slučaju da se oni dogovore, više ne postoji nikakav nadzor nad njima, niti se promatra dalje kako žive djeca. Pa ja mislim da ni ne mora postojati više nikakav nadzor. Tamo gdje to bi bilo zadiranje u osobno prava roditelja koji u jednom trenutku su bili suradni, koji su se zajednički dogovarali, koji su zapravo napravili nešto što je za dobrobit djeteta. Cijelu tu priču provjeravamo mi kroz taj sam sporazum. Jednako tako prolazi kroz provjeru i kod samih sudaca. Znači sam sudac gleda kako je sporazum napravljen, jest da je on tipski, ali unutra su razrađene stvari na koji način će stvari ići, kako će se dogovarati, kako će biti s djecom i onda zapravo nema potrebe tamo gdje se ljudi dogovaraju. Po vama, tko je onda trebao prepoznati ili pretpostaviti možda da se ovako nešto moglo dogoditi, jer teško je povjerovati da je ovaj čovjek bio brižan otac i on samo u jednoj sekundi odlučio ubiti vlastitu djecu? Ja se bojim da mi sada ulazimo u sferu nečega čemu bi moglo puno više i bolje odgovoriti psihijatri. Ideja šta se nešto ili neko može desiti u životu, šta su okidači u kojem trenutku ljudima dođe da naprave zlodjela koja nemaju nikakvog opravdanja, mislim da je to u medicinskoj literaturi mnogo puta do ovoga prikazano. Ono što ću reći da ljudsko ponašanje nije predvidljivo, nije pravocrtno. Vi ne možete reći da ćete se vi danas pod ovim okolnosti ponašati na jedan način. Vi ne znate kako će određene okolnosti koje nastupaju danas vama, meni, bilo kome, utjecati na nas i što ćemo mi napraviti. Da li bi onda možda u slučaju kada doista izgleda da nema problema između roditelja, da li bi u tom slučaju ipak prije konačnog sporazuma i psihijatra trebao razgovarati sa roditeljima? Pa ja mislim da tamo gdje se roditelji dogovaraju, mi govorimo o jednom slučaju, mi od ne znam koje godine zapravo radimo na tome da ljudi da se dogovaraju i kada se dogovore, mislim da nema potrebe da još dodatno stigmatiziramo i provjeravamo dodatno roditelje. U tome kada su oni po svojoj procjeni i po tome što su napisali i kako se brinu o djetetu, ti koji zapravo treba dodatno provjeravati. Za kraj trebaju li možda neki uži članovi obitelji ako vide neke nepravilnosti reagirati? Naravno. Gledajte, ono što ću vam ja reći. Ja sam bio nedavno na vašoj televiziji i razgovarao sam sa gospodinom, mislim, Peružićem i ono što zapravo sam tada rekao. Ovo današnje vrijeme je veoma izazovno. Mi imamo puno problema koje se ljudima dešavaju. Ja ono što mislim da mi moramo svi biti svjesni, i to jako svjesni, a to je da trebamo ponekad potražiti pomoć. Traženje pomoći je snaga, to nije slabost. Ja molim, znači sve koji negdje vide, kad čuju, da upute ljude. Mi imamo hrpu institucijama gdje ljudima, odnosno roditeljima, pojedincima možemo pružiti pomoć. Ako to ne napravimo danas, dešavat će nam se ovakve stvari. Pandemija je učinila svoje, potres je učinio, ekonomska situacija je učinila i te sve posljedice je primjer ovoga što se desilo sad. Pa još jedan put apeliram, molim vas, javite se, pomoći ćemo mi, socijalne radnice, ali šira društvena zajednica sa svojim instrumentima. Hvala na ovom razgovoru. Hvala. Evo, čuli smo Antuna Ilijaša, on smatra da u ovome trenutku se ne vidi odgovornost Centra za socijalnu skrb. Naravno, ovo su tek prve informacije i doista bitno je isto tako da uža obitelj ili prijatelj, ukoliko doista primete neko ponašanje koje je čudno za roditelje ili koje misle da trebaju nešto prijaviti, da definitivno sve to prijave ili policiji, ili ministarstvu, ili komori socijalnih radnika. Elvire, hvala tebi i tvome gostu. Jasno, kao što je on sam rekao, ovdje ima puno pitanja i za psihijatre. Nama je stigao već jedan u studiju, stoga pozivam gledatelje da ostanu i dalje uz nas. Za sada hvala tebi, bio je ovo Elvire Mešanović.
Monstruozni zločini nad djecom u Hrvatskoj već su se događali. Ne toliko davno govorili smo o čudovištu Spaga koji je svoju djecu bacio s balkona. Još recentniji je slučaj malene Nicole. U oba slučaja bilo je opravdano postaviti brojna pitanja svim razinama sustava i posumnjati da nešto tu jako ne štima. Da je netko zakazao, da netko nije vidio što je morao i da nije reagirao kada je trebao. Mada je prekasno, ali sada se mnogi pitaju je li postojao barem jedan znak, jedna sitnica koju se trebalo prepoznati pa da do ovoga ne dođe. Opet policijske trake i rotirke i opet su žrtve djeca, pravobraniteljica za djecu u šoku. Doista se radi o jednoj nezapamćenoj situaciji. Ja u svojoj praksi kroz svoje vrijeme doista nisam tako nešto susrela. Moramo više ne samo govoriti, već isto tako i svi skupa poduzimati da bi zaštitili djecu ponekad, ako je potrebno, i od vlastitih roditelja. Političari sliježu ramenima, srećom nema masovnih ubojstava, kaže predsjednik. Ali ljudska narav je nepredvidiva, nasilna, posebno muškaraca, posebno kad polude, popiju, kad se osjećaju frustriranima, kad ih društvo odbaci, dakle tu vreba jedna opasnost, permanentna. Nasilni muškarci u određenoj životnoj dobi postaju opasni za sebe i za svoju neposrednu okolinu i to treba promatrati. Evo da tu. Prije 2,5 godine svi su bili u šoku kada je otac Bakona na Pagu bacio svoju djecu. Dobio je 30 godina zatvora, u sustavu se ništa bitno nije promijenilo. Kad na jedan put, ja sam vidio da je roba koja se suši. A nije bila roba, to bio mali, rozgo niže je palo. Mali od 2 godine i pol, na sestra je palo. Višu, plaću, kukaju. Svijeće i igračke pred dječjom bolnicom. Prije pola godine cijela Hrvatska plakala je za malenom Nicole. Nasilje od strane roditelja, na kraju ubojstvo djevojčice, diglo na noge brojne udruge i medije. Za razliku od upravnog nadzora, strukovna inspekcija nije tada našla nikakve propuste u sustavu. Da li možemo takve rizike svesti na nulu, osobno nisam siguran. Nažalost, postoji određen dio onoga što je izvan utjecaja svih institucija. Pod pritiskom javnosti najavljene su brojne reforme u sustavu socijalne skrbi, slagao se akcijski plan koji je predstavljen ovoga tjedna. Puno je napravljeno aktivnosti, ali i pripremljeni su, kao što vam je i poznato, niz izmjene i dopuna zakona. Zakon o socijalnoj skrbi uskoro ulazi u javnu raspravu, također i zakon o udomiteljstvu, te 3 komorska zakona. Zakoni se mijenjaju, sustavi također, ali potresni prizori sa sprovoda sve su češći. Ova obitelj nije bila prijavljena kao problematična, no 3 djece više nema. Ubio ih je vlastiti otac. Prije toga nikome nije zazvonio alarm za uzbunu. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Nikom nije zazvonio alarm za uzbunu. Meni se sada u studiju pridružio psihijatar Herman Vukušić. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu i dopustite da evo, prije našeg razgovora izrazim iskrenu i najdublju sućut svim članovima obitelji i šire zajednice poginule djece. Biće im izrazito teško i kao da je široj zajednici na neki način lakše kada mogu uprijeti prstom u policiju, sudove, socijalnu skrb i reći vi ste krivi jer ovo niste vidjeli. Ali što kada roditelj, jedan od roditelja koji se slagao s majkom, koji na svojim društvenim mrežama ima sliku sretne djece s kojima provodi lijepo vrijeme, učini ovako nešto. Drago mi je da ste to vi rekli. Ja sam kad sam saznao za ime počinitelja, ja sam pregledao njegov Facebook profil i prva stvar koja mi je, ako to tako mogu reći kao profesionalac, upala u oči je da su ta djeca na svim tim fotografijama vremena koje su provodili sa ocem od zoološkog vrta do, ne znam, do tipičnih kućnih i obiteljskih situacija djelovala sretno. Ono što u ovom slučaju mogu reći odmah a priori, mi ne možemo to uprijeti prstom u institucije. Čovjek je bio u principu strani državljanin, austrijski državljanin, sa svojom majkom svoje djece postigao sporazum koji je verificiran na sudu i kao što je rekao i kolega Ilješ, znači sustav socijalne skrbi nakon toga s njim nije imao ništa. Nažalost, ono što moram reći kao psihijatar, ovakvih slučajeva je bilo i bit će ih još više. Ne mogu se predvidjeti. Šta je bilo otponac kod počinitelja, to možemo samo nagađati. Saznaćemo, on je preživio svoj tentamen pokušaj samoubojstva, saznaćemo vjerojatno detalje tijekom jednog iscrpnog, multimodalnog
psihijatrijskog vještačenja, doći ćemo do pravog uzroka stvari. Iz podataka i saznanja koje sam uspio prikupiti prije našeg razgovora putem društvenih medija i sredstava javnog priopćenja, neki govore o tome da je znao konzumirati psihoaktivne supstance, neki govore o tome da je mrzio svoju djecu jer je mislio da nisu njegova. Znači, mnogo tih čimbenika mogle dovesti i imati jedan kumulativni efekt do ovog čina. Ono što sa sigurnošću mogu reći, s obzirom na ono što sam pročitao i proučio do sada, s obzirom na njegove zadnje objave na društvenim mrežama, on je prije samog tog tragičnog čina bio u jednom stanju jednog teškog egzistencijalnog beznađa, ne depresije, nego baš jednog ništavila jer je izgubio nadu u svoj život, u prijatelje, u okolinu, i onda se desilo ovo što se desilo. Ono što želim naglasiti, a to sam evo komentirao sam u više navrata danas ovaj slučaj sa predstavnikom svoje klinike, profesorom Marčinkom, koji je naš jedan najpoznatijih suicidologa i psihijatra koji se bavi patologijom osobnosti, ličnosti. U pozadini svega, znači uz ogradu da ne poznajem još slučaj, jasne, osim onoga što smo doznali iz medija, mogla bi se nalaziti jedna narcistička povreda ličnosti, odnosno narcistički karakter osobnosti ličnosti, koji dovodi do fenomena što zovemo prošireno samoubojstvo. A to je kada počinitelj gleda sve oko sebe, uključujući i primarno svoju djecu, kao dio svoje osobnosti i svoje ličnosti i sebe samog. I kada diže ruku na sebe, diže ruku na njih. I možda bismo, a to će kažem i naglašavam kasnije, pokazati detaljna psihijatrijsko-psihologijska analiza i vještačenje, možda bismo na taj način mogli naći obrazloženje za ovaj pretragičan čin. Samo da maksimalno pojednostavim svim gledateljima koji ne razumiju toliko možda terminologiju. Dakle, govorite o tome da ako odlazim ja, odlazi sve što mogu povući sa sobom u tom trenutku. I to je karakterna crta. To je karakterna crta osobnosti. Znači, ako je to slučaj, a to će vještačenje pokazati, to je nešto što se nije rodilo jučer, to je nešto što je godinama, desetljećima. I to prijatelji, laici teško mogu prepoznati. Teško. Dakle, to je definitivno, znači to je ponekad i psihijatri jako teško ako su emotivno involvirani, ako se radi o osobama iz njihove neposredne blizine, imaju slijepu pjegu da bi prepoznali takve karakterne poremećaje. Netko tko mu je bila partnerica, majka te djece, je li prehrabro za pretpostaviti da je možda ona mogla znati više, možda znati tu jednu karakternu crtu koja je nepoznata nekom širem krugu ljudi? Opet ste na pravom tragu. Ja iz onoga što sam iščitao, i to se ponavljalo u nekoliko medija tokom dana, vidim da je problem, njegov problem iz njegove osobne percepcije, bio u doživljaju odnosa između majke djece i njegove partnerice, koja ga je i ostavila zbog majke svoje djece. Inače, u našoj praksi, to je jedan od velikih stresova. Kada otac ima novu partnericu koja se nikako ne može pomiriti s činjenicom da otac kao otac djece mora na jednoj dnevnoj, tjednoj razini komunicirati sa majkom zbog čisto operativnih stvari i zbog cjelokupnog postupka odgoja djece. Znači, to je jedan univerzalni stres u ovoj kategoriji koji zna biti jako opterećavajući i vrlo je visoko rangiran na skali psihosocijalnih stresova. Još da vas pitam samo za kraj. Doktor Vagić iz KBC-a Sestre Milosrdnice kaže kako se pretpostavlja da je čovjek bio na psihofarmacima. E sad, postavlja se pitanje je li on uzeo te psihofarmake kako bi sebi presudio ili je možda to nešto što ga je gurnulo? Tu se moram, složiti s vama da se ne slažem sa doktorom Vagićem. On je po struci kirurg, otorinolaringolog. Znači, psihofarmaci teško mogu biti razlog za ovakav čin. Znači, psihofarmaci koji su počinitelju, znači koncentracija, to se zove toksilab, on je po dolasku ovoga u Sestre Milosrdnice testiran na sve moguće supstance koje je mogao uzeti. Znači, to je njemu bilo sredstvo tentamena, odnosno pokušaja samoubojstva. Teško oni mogu dovesti, gotovo nemoguće da budu povod i razlog ovakvog čina. I s obzirom da već prije, evo, kad sam dolazio kod vas u studio, vidim da neki portali već vrte na osnovu te izjave tezu o psihofarmacima, mislim da to može biti dosta štetno jer će sad puno naših pacijenata zazirati od uzimanja lijekova koji im predstavljaju prvu i zadnju liniju obrane.
Ja mislim da ćemo sasvim sigurno imati još prilike za razgovor, pogotovo kako nekakve nove spoznaje budu dolazile. U svakom slučaju, koja je vaša preporuka svim onima, da se na neki način naslonimo i na gospodina Ilijaša, koja je preporuka svima onima koji osjete upravo taj tip beznađa? Imamo u cijelom ovom slučaju imamo jednu situaciju koja je i sama poruka ovoga tipa koji vi mene pitate. Jedan od prijatelja počinitelja je odmah prepoznao, naslutio i zvao policiju. Nemojte se ustručavati. Znači, svima je poruka. Kada to u svojoj okolini naslutite, nemojte se bojati. Nazovite, bolje je prevenirati. Možda smo, evo, da je dotični gospodin, to što nije njegova krivnja, da je ranije možda nazvao, tri mala anđela bi bila spašena. Nazovite, spriječite, bolje je za policiju da iziđe i po 10 puta, ali da se ovakav slučaj riješi. I evo, drago mi je što sam čuo u prilogu prije mog nastupa da će kolege iz policije koji su svjedočili ovom tragičnom činu dobiti neposrednu psihološku pomoć, jer naša policija je, nažalost, vrlo često izložena ovakvim situacijama, a malo se o njima brine na ovakav način. Je li jedno od rješenja da se ide u veće kontrole, strože kontrole, ovo što Ilijaš smatra, da? U slučaju da se roditelji dogovore, pa nema nikakve potrebe da im se nameće dodatni nadzor. I nema, zaista nema. Kažem vam, ovaj slučaj... Neće se na taj način ništa. Ništa. Ovaj slučaj zaista spada, nažalost, u onu statistiku krajnjih slučajeva koji se po prirodi stvari dešavaju. Znači, ovo se nije moglo izbjeći. Desit će se još takvih slučajeva koji će možda biti malo više u višoj incidenciji ili pojavnosti zbog više razine psihosocijalnog stresa, zbog ovoga, zbog pandemije i svega ostaloga. Ali, evo, preventivni odgovor zajednice u smislu ovakve reakcije da se informiraju institucije čim se vidi nešto na društvenim mrežama ili u ponašanju pojedinca, to je pravi put da se barem jedan dio ovakvih tragičnih situacija u budućnosti spriječi. Gospodine Vukušiću, hvala vam lijepo. Hvala vam. A mi se okrećemo epidemiološkoj slici u Hrvatskoj. U posljednja 24 sata zabilježeno je 1293 nova slučaja zaraze virusom SARS-CoV-2, te broj aktivnih slučajeva danas ukupno 8577. Među njima je 661 pacijent na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 94 osobe. Preminulo je nažalost 14 ljudi. A na Twitteru se oglasio i ministar zdravstva Vili Beroš, kaže tako kako smo premašili 50% potpuno cijepljenih, pada i broj hospitaliziranih, ali KBC Split pokazuje povezanost necijepljenih i opterećenja bolnica. Cjepivo je jedini put prema sigurnosti, a vlada čini sve da se vratimo u staro normalno. Krenimo putem Danske i Norveške, poručuje tako ministar na Twitteru. Hrvatska može i mora bolje. A situacija je zanimljiva, odnosno dramatična i izvan Hrvatske. Naime, Srbi sa sjevera Kosova 6. dan prosvjeduju na prijelazima Jarinje i Brnjak protiv mjere prištinskih vlasti da srpske registarske tablice moraju biti zamijenjene privremenim kosovskim prilikom prelaska punktova koje Srbija naziva administrativnima kosovograničnim. Premijerka Srbije Ana Brnabić je u Njujorku u okviru 76. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih naroda govorila o stanju na Kosovu. Kaže tako da je nasilje nad Srbima na Kosovu kulminiralo, napadi su u stalnom porastu, ali da Srbija ostaje posvećena nalaženju mirnog rješenja koje će omogućiti mir i stabilnost i da je dijalog jedini način za nalaženje rješenja. Brnabić je na sjednici navodila primjere Srba povratnika koji su ove godine napadnuti na Kosovu. For more than two decades. Tokom 20 godina konstantno smo ukazivali svjetskoj javnosti na probleme sa kojima se suočava nealbansko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Fizička bezbednost i poštovanje ljudskih prava prema nealbanskom stanovništvu daleko su od zadovoljavajućih. Sada se suočavamo sa konstantnim rastom broja napada na Srbe, njihovu imovinu i verske objekte na Kosovu, i to je u stalnom porastu. Ovo nasilje kulminiralo je ove nedelje. Kao najavu za uvođenje novih mera za tablice, Priština je rasporedila teško naoružene specijalne jedinice na sever. Ovo je još jedno brutalno kršenje Briselskog sporazuma i iracionalno iskazivanje sile izazvalo je veliku krizu. Omelo je snabdevanje hranom i lekovima u srpskim zajednicama na severu.
Puno je mirnije, ali za Europu itekako važno što se događa u Njemačkoj. Naime, dan je uoči izbora i u Berlinu nas sada čeka Hrvoje Krešić. Hrvoje, Merkel je danas održala svoj posljednji skup, pozvala je birače da podrže kandidata njezina CDU-a, međutim on u anketama ne vodi. Kako će najvjerojatnije izgledati nova njemačka vlast? To je pitanje koje još uvijek nije lako za odgovoriti, iako neke ankete, odnosno iako brojke u anketama sugeriraju da bi vlast iz palice, barem iz ruku, dakle da bi palicu iz ruku CDU-a trebao preuzeti SPD, barem u smislu onih koji će biti glavni igrač u vjerojatno opet naravno koalicijskoj vladi. Pitanje je kako će ta vlada naravno izgledati. Nekoliko je mogućih kombinacija. Jedna koja se najčešće spominje je takozvana koalicijon, odnosno koalicija Semafor, koja bi ujedinila socijaldemokrate kao crvene, liberale kao žute i zelene, naravno kao zelene. U anketama socijaldemokrati variraju između 22, 3, 4, pa negdje čak i 5%, dok CDU, dakle demokršćani su za nekoliko postotnih poena u prosjeku slabiji. Međutim, valja naglasiti kako je jako, jako mnogo onih koji još uvijek nisu odlučili kome će dati svoj glas. Svi se naravno tješe kako, na primjer, ne znam, evo ako pitate socijaldemokrate, kažu pa znamo da uvijek i vjerno i lojalno ipak izlaze desni birači na birališta, da su u pravilu oni neodlučniji, oni koji glasaju za lijeve opcije ili za neke opcije lijevog centra, pa se možda, eto, možemo i mi nadati kao socijaldemokrati da će to biti neka bolja vijest za nas, no ipak se nitko, ponavljam, ne usuđuje prognozirati kako će to zaista završiti. U svakom slučaju, zbog tog i takvog broja, visokog broja neodlučnih, ne čudi da kampanja zaista ide do posljednjeg daha. Nakon 16 godina vlasti Angele Merkel, politički krajobraz Njemačke se sve više fragmentira, te se čini kako prvi put nakon Drugog svjetskog rata dvije stranke možda neće dobiti dovoljno mandata za parlamentarnu većinu. To bi formiranje nove vlasti moglo učiniti kompliciranijim na 2017. kada je za to bilo potrebno čak 5 mjeseci. No ono što je za sada više izvjesno jest da će Muti naslijediti Fati, a najviše šanse, barem za sada, ima njezin ministar financija, SPD-ovac Olaf Scholz, koji se predstavlja kao kandidat kontinuiteta. Wer jetzt wie die CDU CSU und auch die FDP in dieser Lage vorschlägt, dass Leute wie ich oder Leute, die noch mehr verdienen als ein Bundesminister, jetzt mal dringend eine Steuersenkung brauchen, dass das 30 Milliarden Euro im Jahr kosten darf, der kann nicht rechnen, der versteht nichts von Finanzen, aber der handelt auch unsolidarisch und das ist völlig aus der Zeit gefallen. Merkel se u fotofinišu uključuje u kampanju njezinog nasljednika Armina Laschita, a razlika između demokršćanske CDU-CSU koalicije i SPD-a smanjena je. Zajedno uz Laschita i lidera CDU-a Markusa Sedera poručuje kako je pitanje sigurnosti i društvene kohezije ključno. Konac kampanje u Laschitovom rodnom Aachenu. Und Armin Laschet ist geprägt davon, Brücken zu bauen. Menschen mitzunehmen. Ganz wie es das C in unserem Parteinamen sagt, das C ist ja nicht, dass man Christ sein muss, um CDU zu wählen, sondern das C bedeutet, das ist ein Menschenbild, das den Menschen nicht misstraut, sondern den Menschen etwas zutraut und das mit den Menschen und ihrer Unterschiedlichkeit immer wieder Zusammenhalt schafft. Zeleni su nakon velikih jučerašnjih klimatskih štrajkova diljem Njemačke obustavili kampanju čekajući raspad i mogućnost da ponovno uđu u vlast. Najjače i naginju prema centru i kakvih god boja se složila koalicija, pitanje vlasti biće kompromis oko 3 seta tema. Zelene industrializacije i socijalnih posljedica, poreza i duga, kao i međunarodnih odnosa. Sinoć u govoru u UN-u njemački predsjednik šalje poruku međunarodnoj zajednici. Verehrte Kolleginnen und Kollegen, in dieser Zeit des politischen Übergangs in meinem Land möchte ich Ihnen versichern, Deutschland bleibt auch nach dieser Wahl, bleibt ein Land, das um seine internationale Verantwortung weiß und sie wahrnimmt.
Osim aktualne krize u Njemačkoj, dalje razvidno kako ne postoji kohezija između nekadašnje zapadne i istočne Njemačke, gdje su ekstremne opcije dalje zastupljenije. Ono što je jasno da s desničarskim AfD-om u koaliciju neće nitko, a oni, iako padaju po popularnosti, propagiraju teme i retoriku koje u pitanje često dovode demokratske tekovine Njemačke, ali i Evrope. Ivana Dragičević, N1. Jedan od problema Armina Lašeta, čovjeka dakle koji ispred CDU-a trči ovu utrku ne bi li eventualno stigao u kancelarski ured, je i njegova neprepoznatljivost, mlakost, blijedost, prigovora je mnogo da je slab kandidat, a jučer, prekjučer se dogodila, odnosno ovih dana se ponovo u njemačku javnost vratila jedna situacija sa jednog predizbornog skupa, možda pomalo poznata i nama u Hrvatskoj, kada je Armina Lašeta, voditelj programa, voditelj predizbornog skupa, predstavio kao Ervina Lašeta. Bio je ovo naš Hrvoje Krešić uživo iz Berlina, usput i da najavimo posebnu emisiju koju sutra možete gledati na N1 televiziji povodom ovih izbora koji su zaista povijesni za Njemačku. Hvala ti Hrvoje. Biti epidemiolog u Hrvatskoj izrazito je stresan posao, prepun obaveza, pa stoga uz jednu malu ispriku vraćamo se na temu zdravlja i zdravstva. Odlazimo sada ispred Zavoda za javno zdravstvo gdje nas čeka epidemiologinja Tatjana Nemet Blažić. Dobar vam večer, dobrodošli u naš program. Dobar večer. Evo, na samom početku, nešto ranije spomenuli smo brojke u posljednja 24 sata, je sad s obzirom na usporavanje rasta broja novozaraženih, odnosno oboljelih, možemo li sada reći da je četvrti val u padu? Pa mi se nadamo da će se nastaviti ovaj stabilan trend, a onda nakon toga i pad broja novooboljelih, kao što sada nam podaci pokazuju, zaustavio se rast i već zadnjih nekoliko dana imamo približno sličan broj, oko 1000-1200 novooboljelih, i nadamo se da će nastaviti se smanjivati broj novozaraženih. Na snagu ustupaju nove mjere za samoizolaciju učenika. O čemu je točno riječ? Kako će to sada izgledati? Pa to su zapravo pojašnjenje postojećih mjera koje su bile propisane radi smanjenja, sprečavanja, širenja infekcije u školama. Sada je to dodatno pojašnjeno sa malo detaljnim uputama kako bi se kolegama na terenu olakšala odluka, jer se vidjelo da je ponekad u praksi se događalo da cijeli razredi idu u samoizolaciju, a ima veliki broj slučajeva kada se može točno odrediti broj učenika koji su najbliže bili u kontaktu sa oboljelim. Sada je dakle detaljnije to opisano, koje su to situacije i kada su to bliski kontakti u vrijeme zaraznosti jednog zaraženog učenika i koji učenici onda idu u samoizolaciju. Epidemiolozi i liječnici školske medicine u suradnji sa školama dobivaju taj popis učenika, a to su učenici koji su najbliže sjedili do oboljelog učenika u istoj klupi i 2 metra u radijusu oko tog učenika, ili su se organizirali prijevozom vozili više od 15 minuta i bili blizu njega, stajali ili sjedili, ili su razgovarali u nekoj zatvorenoj prostoriji više vremena, dakle u trajanju od više odmora, ili ustvarili neki tjelesni kontakt, zagrlja ili kontakt na tjelesnom odgoju, ili dijeljenje predmeta poput čaša ili boca, gdje se onda bio, znači, direktni kontakt sa usnicama. Još jedna tema koja je postala prilično interesantna u javnom prostoru. Zna li se točno tko će od pacijenata i u kojim okolnostima morati imati COVID potvrdu? Te COVID potvrde su uvedene da bi se olakšalo kretanje osoba i povećala sigurnost u raznim sustavima. Sad ovdje govorimo o sustavu zdravstva, zdravstvenom sustavu i sigurnosti pacijenata. COVID potvrde će se koristiti za kategoriju pacijenata koji su do sada trebali testirati prije dolaska u bolnicu, a to su oni koji imaju planirani hospitalizaciju, znači prijem u bolnicu, ili su naručeni na neki dijagnostički ili terapijski pregled
koji generira aerosol, dakle on povećava rizik za širenje infekcije i sada će, razlika je dakle da će umjesto isključivo nalaza testiranja moći pokazati i svoj status imunosti na temelju cijepljenja ili preboljenja kroz tu COVID potvrdu. Cijela primarna zdravstvena zaštita, sustav hitne pomoći, dakle pacijenti koji hitno trebaju medicinsku pomoć, bit će izuzeti iz pokazivanja te potvrde i oni će se onda prema drugim preventivnim mjerama i mjerama izolacije testirati i primiti u bolnicu. Za sam kraj, bolnica, kad govorimo o tome u Splitu, bila je pod povećanim opterećenjem. O čemu je točno bilo riječ? Pa ne znam točno detalje, ali sam s kolegama razgovarala. Zbog povećanog broja oboljelih bilo je u posljednje vrijeme povećan prijem pacijenata u splitsku bolnicu sa, znači, jačanjem zauzetosti kapaciteta bolnice. Međutim, zadnjih nekoliko dana se ta situacija stabilizira i uspostavio se, dakle, stabilan rad bolnice. Više nije tako velika gužva kao što je bila. Puno vam hvala, neka tako i ostane. Hvala vam na ovom uključenju u naš dnevnik. Hvala i vama. Sam je kraj 9. mjeseca, ali Istra kao da je na nekim drugim zemljopisnim paralelama. Na tom poluotoku posezona se prirodno nastavila na ljetne vreve i rezultati su se izjednačili s predpandemijskim. Branko Stojanac. Zapadna obala Istre. Turisti nikako da prestanu dolaziti. S današnjim danom Istra je dostigla rezultate iz rujna 2019. Kakav nastavak ljeta? Prije svega rekao bih da je Istra, odnosno Hrvatska, da su pobjednici Mediterana u turističkom smislu. Ove godine je bilo vrlo bitno dobro se organizirati, dobro pripremiti i biti discipliniran i te glavne stvari komunicirati našim najznačajnijim tržištima, što je očigledno jako dobro uspjelo jer su rezultati vidljivi i jako dobri. E, Istra ne miruje nikad. 15 godina njezina je glavna industrija u restrukturiranju i to, zamislite, uspješnom. Istra ima priču, kažu stručnjaci za brendiranje. Prvo je okruženje. Istra je učila od svojih susjeda, Italije i Austrije. To je sigurno jedna prednost. S druge strane, Istra je na vrijeme počela se brendirati kao regija. Istra ima vrhunske hotele, ima vrhunsku gastronomiju, dobre restorane, ali je to i ona emocija da vam srce zaigra kad neko spomene Istru. Jer nema brenda ako nema emocija. Pa smo i mi zaigrali na emocije. Jest možda jeftino, ali godi uhu. Kad se spomene Hrvatska, na što prvo pomislite? Na more, na sunce, na vino, na super ljudi, hrana. To ne možeš nigdje drugdje da dobiješ nego tu. Jel vi to iskreno govorite? Istina. Zašto vi mislite da mi toliko puta dolazimo u Hrvatsku? I kako je Hrvatsko more? Za mene uvijek najljepši. Stvarno. I... Bez oljepšavanja. Uvijek sam se dobro osjećao ovdje i bez problema uvijek. Ljudi su svi dobri ako si ti dobar. I normalan do njih, prema domaćima. Domaći, ti Istrani, Istrijani, kako god, naš zapadni svijet. Istrijani su generalno vrlo radišni ljudi, vrlo iskreni ljudi i uvijek imaju tu ambiciju da se postigne nešto više i bolje ili drukčije ako ne može više i bolje. I to je ono što krasi Istru u jednoj generalnoj slici. Dakle, Istra je definitivno posebna. I kaže, u Istri se zna što radi lijeva, a što desna. Zato što i lijeva i desna rade. Ranko Štojanac, N1, Novigrad. I za kraj pogledajmo vremensku prognozu. Nalazimo se pod utjecajem visokog tlaka i toplog strujanja po visini iz područja Sjeverne Afrike. Izraženi ciklonalni sustav nad sjeverno-istočnim Atlantikom djeluje na vrijeme u Skandinaviji i Velikoj Britaniji. Nad Biskajskim zaljevom došlo je do razvoja ciklone koja se preko Pirinejskog poluotoka premješta prema Dženovskom zaljevu. Njezin utjecaj na vrijeme u našim krajevima očekujemo u nedjelju navečer i idući tjedan. Visinsko atmosfersko strujanje je zapadnog smjera i atmosferski sustavi se premještaju prema istoku. Ujutro u unutrašnjosti moguća je magla. Nakon dizanja magle i u krajevima bez magle prevladavat će sunčano i toplo vrijeme.
predvečer sa zapada postupno na oblačenje. U noći na ponedjeljak mjestimice u Istri, Kvarneru i Gorskom Kotaru moguća je i slaba kiša. Na Jadranu će jugo predvečer pojačati. Sutra ujutro magla uz rijeke i u dolinama unutrašnjosti. Jutarnje temperature zraka od 6 do 10, a na Jadranu od 15 do 18. Najviše dnevne temperature u unutrašnjosti od 25 do 28, u planinskim krajevima oko 20. Na Jadranu, uz obalu i u priobalju, temperature će biti od 24 do 26 stupnjeva, a na otocima do 29. Temperatura mora od 22 do 25. Idući tjedan u unutrašnjosti promjenljivo i malo hladnije. Promjenu vremena i zahlađenje te kišu prognoziramo početkom tjedna i ponovo krajem tjedna, kad je moguće i jače zahlađenje. Početkom tjedna će se naoblačiti i na Jadranu, te će i temperature malo pasti. Tjedan će biti djelomice sunčan. Zahlađenje uz obilniju kišu prognoziramo za kraj tjedna. Ukratko, sutra sunčano i toplo, na Jadranu jugo, potkraj dana sa zapada na oblačenje. Stigli smo do kraja dnevnika. S obzirom na sve što se dogodilo danas, želim vam ipak ugodan nastavak večeri i doviđenja.